Dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Najpopularniji digitalni glazbeni servis Spotify uskoro u Hrvatskoj. Legendarni splitski glazbenici Dejan Dvornik i grupa Diogen uoči izlaska novih albuma. Marko Kutlić u novom autogramu. Premijera spota Odlazim izvodi Dora Vestić. HDS ZAMP objavio je kako je krajem rujna potpisan ugovor s popularnim internetskim glazbenim servisom Spotify, kojim se licenciraju prava za katalog hrvatskih autora na vodećem svjetskom streaming servisu. Od sada će HDS ZAMP izravno temeljem izvještaja koje će primati od Spotify-a za domaće autore i nositelje prava ostvarivati naknadu od korištenja njihovih glazbenih djela na paneuropskom teritoriju. Do ove su godine taj zadatak u zemljama gdje je servis već aktivan obavljala sestrinska društva za kolektivno ostvarivanje prava i naknadu prosljeđivala HDS ZAMP-u, a on svojim članovima. Oj majčica najme karak. Ovime se očekuje povećanje iznosa kojeg će članovi dobivati za slušanje njihovih pjesama na popularnom servisu. Spotify je osnovan prije 10 godina u Švedskoj, danas korisnicima nudi više od 40 milijuna pjesama i 3 milijarde playlista, a prisutan je u ukupno 65 zemalja svijeta. Kreativci i nositelji prava u svijetu dosad su ostvarili više od 10 milijardi eura prihoda od streaminga glazbe s ovog servisa. HDS ZAMP ostvaruje prava za gotovo 10.000 hrvatskih i više od 2 milijuna inozemnih autora, a stručna služba Hrvatskog društva skladatelja za svoje članove već prikuplja autorske naknade od globalnih servisa, kao što su Deezer, YouTube i Google Play. Cilj sustava kolektivne zaštite autorskih prava je omogućiti pravično nagrađen kreativni rad i sigurniju egzistenciju za sve kreativce, čija su djela dostupna na sve većem globalnom digitalnom tržištu. Ovaj ugovor novi je značajan korak u tom smjeru, jer Spotify već koristi više od 180 milijuna korisnika širom svijeta. U najljepšem mistu na svijetu, o svemu svi znaju svem. Splitska dica, novi je single splitskog rock benda Diogen, kojim najavljuju svoj dugo očekivani studijski album. Dejan Dvornik gostujući je vokal na ovoj pjesmi. Sa Dejanom stalno se negdje provlači suradnja, Dejan nam je svira bas i na pismi Nema te od daleke obale. Sad mi je pjevao duet na pjesmi Splitska dica, koja mi je A1 na ploči. Tako da on moj friend i htio ne htio, uvijek mi se nekako putevi ukrižaju sa njim. Nekadašnji bubnjar Daleke obale, Zoran Ukić, od 2016. opet je u movingu, jer je odlučio da od glazbe ne može odmarati. Skupio sam ekipu iz djetinjstva, s kojima sam tek počeo kad sam imao 15-16 godina. Tu je moj Jadran, koji stalno smeo mi kroz Daleku obalu i svoje bendove manje više koje sam imao. Gitarista, pozvao sam Mira Šojića, koji je bio moj prvi basista, i Bužu pjevača, koji je neambiciozan tip i odlično piva. Zadnji put su me ovdje u Kraljica Rađu spitali pa di ti je bio onaj pivač do sada, ja govorim u skladištu gdje i sada. On je, umjesto da je piva, on je cijeli život proveo u skladištu, ali ja sam ga uspio nekako navući da otpiva mi ove pisme. Nakon singla Mannheim, Frankfurt, Karlsruhe, Diogen 2017. predstavlja single i spot istoimenog naziva. Zoran Ševerdija zaslužan je upravo za taj tekst pjesme po kojoj je bend dobio naziv, a isti će nositi i njihov prvi album. Meni se to svidilo i onda smo jedan put na prviću sidili ispod, imamo jednu moru gdje se onako sidi opušteno, mi smo sidili. I došao je moj stari koji onako zna biti nametljivo gostoljubiv i došao mu je, govori mu, pa hoćeš li ovo, hoćeš da ti donesem bevandu, hoćeš kavu, hoćeš vamo, hoćeš tamo. A govorim, daj stari, pusti čovjeka na miru. Sad stari maka, govori meni Ševa. Govori, ja sam mu reći ka Diogen što je rekao Aleksandru Makedonskom, daj, samo mi se malo makni sa sunca. Diogen, Zoran Ukić je kroz 2 godine od osnivanja benda pa do sada napravio 10 pjesama u svoju novu uzdanicu, gitaru. Ove su godine nastupili i na Splitskom festivalu s pjesmom Kralj ceste, te na CMC festivalu u Vodicama s pjesmom Anđeo čuvar.
Na Šibenskom festivalu dalmatinske šansone prošle godine njihova Mala crna haljina proglašena najboljim kantautorskim dijelom, a ove godine Zoran Ševerdija Ševa dobio nagradu za najbolji tekst pjesme Vrijeme ljubavi. Moj osobni gušt je bio da napravim album i to koncepcijski album, tako da imamo prvih 5 pisama izačinani vinil, što je meni glavna stvar, jer ja doma uopće nemam CD player, slušam samo gramofon, tako da bi mogao čuti uopće tu ploču, moram čekati da mi izađe vinil. I A strana je pjesme dolaska, a B strana je pjesme odlaska. Tako da mislim da bi to i čak i mladim ljudima koji ne slušaju ono albume kao cjelovita djela, mislim da bi im moglo biti zanimljivo. Kišnica na mojim vjeđama, valovi u tvojim bedrima. Novi album uskoro izlazi i Dejanu Dvorniku. Nastajao je proteklih nekoliko godina, a nosit će naziv po posljednjem singlu koji je izveo na Splitskome festivalu, Da je meni biti more. Autor teksta je Zoran Popović, koji na Dejanovom albumu potpisuje i pjesmu Okreni ja vitar. Ja mislim da je svaka pjesma dobra na svoj način. Ja sam se potrudio da tako bude, da ja budem nekako zadovoljan sa svojim radom. I vjerujem da ima svoju vrijednost. Da je meni biti more, ljubija bi te do zore. Vidio sam veliki potencijal u tom refrenu. I nekako kad se radi, ja vidio sam da je refren onako dosta catchy. Lako se pamti. I onda kako je vrijeme prolazilo, kao sam vidio kako ljudi pismu doživljavaju i prihvaćaju, normalno da je ona potegla da bude i naslov cijeloga. Pjesma Ko ljubavnici pravi ima posebno mjesto na Dejanovom albumu, a on ima jednu zamolbu za šire gledateljstvo. Ta mi je pjesma jedna od dražih. Pogotovo zato što je tekst, mogu reći tradicionalan, ili bolje reći od nepoznatog autora koji sam skinio sa interneta. I ne znam se koji autor, ja bih volio znati da upoznam tog čovjeka, jer mi je jako mi se sviđa tekst i pjesma. Ljubit ću te bili cvite moj i dalmatinsko dite, od kojih je prva rađena u funky, a druga u tipičnom tarantela stilu, s Dejanom je otpjevala Klapa more. Bila će ti moja mama, bila će ti bili cvite moj. Ja sam Klapu more natjerao i čak i da plešu funky na bini. Ja sam im zato jako zahvalan, jako su se žrtvovali i trudili. To je odlična Klapa i moji dragi prijatelji Šibenika. Pjevali su na dvije pjesme, znači nijedna nije klapska, ono što oni inače pjevaju. Album Čuvam svaku kap prije 5 godina posvetio je pokojnom ocu i bratu, a nastajao je punih 8 godina. Za ovaj novi trebalo mu je više od 5 godina. Stvarno ne želim raditi šablonski ništa. Vidit će se na ovom albumu, svaka pjesma je dosta različita jedna od druge. I niti kalkuliran kad bi mi treba izaći album, nego kad dovoljno toga skupim, kad se dovoljno pjesama skupim, kad vidim da je to u redu, ja sam par pjesama i nisam ni stavio na ovaj album. Tako da će vjerojatno i za sljedeći uzeti vremena dosta, ali nadam se ne ovoliko dugo. Ova će jesen biti sve, samo ne tmurna i dosadna, za Diogen, Dejana Dvornika i njihovu publiku. Zajedno i sa Diogenom ćemo napraviti jednu simbiozu, imamo dosta mi zajedničih dodirnih točaka tu. Mislim da će biti zabavni koncerti kad mi budemo radili šaroliki i veseli. Biće malo i dirljivih pjesava, ali puno više će biti za ples i za zabavu. U emisiji Autogram, nastalo je u suradnji s HDS Zampom, idući tjedan upoznajte mladog glazbenog kreativca, Marka Kutlića. Marko, mogu li te nešto pitati? Možeš, ali imaš minutu. Čime se baviš u slobodno vrijeme? U slobodno vrijeme volim provesti u tišini. Tko ti je najdraži pjevač? Najdraži pjevač mi je Toša Proeski. Koja ti je najveća vrlina?
Ne znam, ne volim govoriti lijepe stvari o sebi. Što ti je draže, gledati film kod kuće ili u kinu? Kod kuće. Što je gore, doživjeti neuspjeh ili nikada ne pokušati? Nikada ne pokušati. Zadnji album koji si kupio bio je? Toše Proeski, Igra bez granice. Koliko vremena dnevno provodiš na društvenim mrežama? Pa dosta, zato jer to moj posao iziskuje. Što si htio biti kad si bio mali? Kad sam bio mali, htio sam biti pjevač. Kakvu glazbu voliš slušati u kišnim danima? Tužno. Kišobran ili kišna kabanica? Kišobran. Koju bi super moć volio imati? Volio bi biti dobar. Bojiš li se zmija? Bojim. Marko nam je štošta otkrio o sebi i glazbi koju stvara. Kako izgleda njegov glazbeni potpis, saznajte idući tjedan, radnim danima u 12 sati, te subotom i nedjeljom dvokratno, u 12 i 18 sati. Samo šutim je.